pišem u ime, svoje osobno ime i u ime Opće bolnice Zadar, obitelji preminule rodilje. A što se tiče samog slučaja, stvar je bila ovakva. Znači, mi smo tamo negdje u ranim poslijepodnevnim satima stupili u komunikaciju sa kolegama iz Opće bolnice Gospić, gdje su oni nama i prezentirali da imaju jedan jako težak slučaj rodilje koja je počela krvariti i koja je u jako kratkom vremenu izgubila veliki volumen krvi. Posljedično tome je razvila stanje cirkulacijskog šoka, potrošnu koagulopatiju i početak razvoja multiorganskog zatajenja. Ja sam se kao voditelj jedinice intenzivnog liječenja ponudio da im pružimo pomoć i dogovorili smo se da se ona po stabilizaciji njenog stanja premjesti u Opću bolnicu Zadar, koja je ipak veća bolnica i koja ima veće resurse nego sama Opća bolnica Gospić. Tako da je negdje oko 16.30 u našu bolnicu, odnosno jedinicu intenzivne medicine, uz pratnju anesteziološkog tima iz Opće bolnice Gospić, dovežena mlada žena, rođena 1999. koja je to jutro imala porod i nakon tog poroda je došlo do postpartalnog krvarenja. Nažalost, ona je razvila nepovratni oblik cirkulacijskog šoka, unatoč svim poduzetim mjerama, operativnim, svim mjerama prema protokolu masovne transfuzije, svim mjerama intenzivnog liječenja. Nažalost, došlo je do razvoja teške potrošne koagulopatije. Ona je već počela razvijati znakove teškog zatajenja brojnih organa. Nakon sat vremena u našoj jedinici, unatoč svim poduzetim postupcima i terapijskim i ostalim, došlo je do zastoja njenog srca. Nakon reanimacije, nažalost, nismo uspjeli ponovno pokrenuti srce i pogasili smo smrt u 17.40. Evo, pitanje broj 1, ako je Opća bolnica Gospić, Opća bolnica Zadar, zašto se prebacuje tako? Hoćete reći da u gospićki tim bolnica nema dovoljno resursa? Neću to reći. Opća bolnica Gospić je manja nego Opća bolnica Zadar. Opća bolnica Zadar je manja nego KBC Split. Ne možemo svi naravno imati u svom gradu najviši stupanj zdravstvene zaštite. Kolege u Općoj bolnici Gospić su doista napravili sve što se može u takvim slučajevima napraviti. Znači, napravili su ono što bi se napravilo u ne znam kojem centru. Međutim, Opća bolnica Zadar, koja je funkcionalno se integrira s Općom bolnicom Gospić, ipak ima više resursa, imamo i više i liječnika, imamo i više sustava, imamo i više mogućnosti potpore organa. I pitanje broj 2, kad je krenuo njezin transport iz Gospića, tko je bio sve sa njom u kolima medicinske pomoći, koliko treba od Gospića u Zadar, s obzirom da je zapravo već došla u jako teškom stanju? Jel sve bilo dovoljno poduzeto da bi se taj mladi život apsolutno spasio? Apsolutno sve. Znači, ona je došla u pratnju anesteziološkog tima. Vi znate ko su anesteziolozi i šta oni sve rade i šta oni sve mogu. Tako da tu doista nema nikakve zamjerke. Znate li što se događalo u Gospiću, to jest kako je uopće došlo do krvarenja i je li se u ikoj fazi njene trudnoće, pritom mislim i na vođenje trudnoće, mogla dogoditi liječnička pogreška ili nešto da se nije ukazalo na njeno stanje kako je na kraju? Ja ne razumijem tu vašu potrebu da stalno da prvo pitanje nakon svega što se događa uvijek ko je kriv. Postpartalni krvarenja se događaju dosta često, 2-5% poroda se događaju, neka su veća, neka su manja. Naravno, mi to uspijemo riješiti, 99,99%, međutim, nažalost, ponekad ne uspijemo. Pogotovo kad se radi o tako obilnim krvarenjima u vrlo kratkom vremenu. Jednostavno, ne možete zaustaviti taj proces i ne možete ponovno uspostaviti ravnotežu. A mogu ja preformulirati pitanje? Mislim da je ona rođena, da je dijete rođeno normalno. Spominjala se placenta previa ili nešto tako? Nije. Mogu? Pa preformulira pitanje, neko je kriv, nego je li se mogao spriječiti ovakav neželjeni, tragični? Ja mislim da ne. Osobno mislim da ne. Mi smo svakodnevno suočeni sa brojnim
tako drastičnim, ali sa teškim traumama, sa teškim krvarenjima, sa teškim ozljedama, koje u 99,99% slučajeva uspijemo riješiti. Nažalost, to se događa. To se događa u Hrvatskoj, to se događa u Njemačkoj, to se događa u bilo kojoj zemlji svijeta. Stiže li inspekcija? Molim ti. Stiže li inspekcija oko ovog događaja? Pa to ne ovisi o meni. Mi smo svoje učinili, mi smo prijavili, napravili smo obdukciju, tako da se sve napravilo onako kako se radi prvo protokolu. Sad, da li će biti inspektor, to će drugi odlučiti. Je li bilo prije ovakvih slučajeva u bolnici za umrla rodilja nakon krvarenja? Koliko ja radim ovdje, a radim tu od 95. imali smo jedan, koliko je meni poznato, jedan slučaj. Davno, davno. Znači, to vam se dogodi jednom u karijeru. Hvala. Hvala.